Devetu redovnu sjednicu općinskog vijeća obilježila je iscrpna rasprava vezano za četiri ključna materijala, odnosno pet materijala koje je vijeće tretiralo, a tiču se, prva četiri materijala se tiču usklađenje odluka o osnivanju javnih poduzeća koja djeluju na području općine Velika Kladuša, odnosno čiji je osnivač općinsko vijeće, i mi smo te usklađenje izvršili u skladu sa Zakonom o javnim poduzećima, Zakonom o privrednim društvima koji su doživjeli određene izmjene i dopune, a mi ova osnivačka akta nismo od trenutka kada su određena poduzeća i osnovana uskladili, tako da nam je to bila i zakonska obveza. Najviše rasprave također se fokusiralo i na osnivanje nove javne ustanove, a to je Komunalno stambeni fond. Značaj ove ustanove svakako će biti vidljiv i u narednom djelovanju, odnosno od onog trenutka kada se ista uspostavi. Nadalje, od ostalih materijala što je zauzelo isto određeni objem rasprave ticalo se lokalnih nekategorisanih cesta, odnosno gradskih ulica, a tiču se plan i program zajedničke komunalne potrošnje za ovu godinu, a isto tako i plan održavanja lokalnih nekategorisanih cesta i gradskih ulica u 2013. godini. I na kraju vijeće je dalo suglasnost za održavanje manifestacije 11. krajiški teferič koji će se ove godine održati u Todorovu 14. odnosno 17.8. ove godine.